Poštovani gledatelji, ja sam Maja Huzjak i gledate vijesti Mreže TV. Pravo na vodu potrebno je proglasiti i temeljnim ljudskim pravom i kao takvo uvrstiti u Ustav Republike Hrvatske. Zaključak je to okruglog stola u organizaciji Hrvatske socijalno-liberalne stranke. Želja svih sudionika je da vladajući i oporba u Saboru konsenzusom zaštite vodne resurse. Voda je životno važan resurs i ne smije biti podložna interesima tržišta, budući da zakonske odredbe nisu dovoljan jamac kako će i dalje biti nekomercijalno javno dobro, izmjene zakona su neodgodive. Kako bi se voda zaštitila i ustavnom odredbom, HSLS pokrenuo je inicijativu i organizirao okrugli stol na temu Pravo na vodu je ljudsko pravo. HSLS ovom inicijativom traži da se u Ustav Republike Hrvatske unese jedna zasebna odredba po kojoj će voda za ljudsku upotrebu biti zapravo njegovo pravo. Znači, voda kao ljudsko pravo, za to imamo, ajmo reći, pet nekakvih konkretnih razloga. Prvo, voda je znači javno dobro, voda je naša svakodnevna životna potreba i voda ne smije biti predmet nikakvih tržišnih zakona niti bilo kakvih drugih interesa. S druge strane, takva zaštita voda koja bi bila i u Ustavu će biti sigurno dobra da nas zaštiti od raznih privatnih interesa koji imaju namjeru privatizirati određene vodne resurse. Kada to jednom u Ustavu riješimo, onda do toga neće moći doći odlukom niti jedne političke opcije koja bi bila u tom trenutku na vlasti. Cilj ovakvog okruglog stola svakako je osluškivanje mišljenja svih važnih dionika društva, ali i postizanje konsenzusa. Sudeći prema okupljenima, mišljenja su jednoglasna. Stav o ovoj problematici javno poznati još od studenog 2016. kada je ustavno-pravni stručnjak i naš zastupnik u Saboru, gospodin Podolnjak, iznio stav Mosta da podržavamo ovaj smjer i ovakvu promjenu Ustava. Osim toga, mislimo da se to može dobro poklopiti sa nekakvim drugim inicijativama. Ja bih htio naglasiti da je upravo vlada Andreja Plenkovića po prvi put integrirala vodno gospodarstvo u Ministarstvo zaštite okoliša i energetike. Apsolutno podržavam akciju HSLS-a. Ja moram istaknuti da iz HSLS-a u pravo vrijeme uvijek dolaze inicijative za konferencije i okrugle stolove ovakvog tipa. HSLS predlaže da se sama procedura koja prethodi izmjeni Ustava provede na temelju zahtjeva 1/5 ukupnog broja saborskih zastupnika, bez potrebe organiziranja referenduma koji bi bio zahtjevan kako vremenski, tako i financijski. U sjedištu Sisačko-moslavačke županije s predstavnicima zdravstvenih ustanova s područja županije potpisani su sporazumi o financiranju javnih potreba u zdravstvu u vrijednosti od 6 milijuna kuna. Kroz program javnih potreba u zdravstvu Sisačko-moslavačka županija financira mjere zdravstvene zaštite u okviru postojećih propisa, ali i provedbu mjera i aktivnosti zdravstvene zaštite koje nisu ugovorene s Hrvatskim zavodom za zdravstveno osiguranje. Ukupan iznos programa javnih potreba u zdravstvu je 7,2 milijuna kuna. Potpisanim sporazumima županija se obvezuje financirati programe i projekte zdravstvenih ustanova na svom području sa 6 milijuna kuna. U Sisačkoj općoj bolnici financirat će 6 programa. Sporazum je vrijedan 665 tisuća kuna, koji predviđa intervencijsko zbrinjavanje akutnog infarkta i miokarda, logopedski tretman djece, rad liječnika na lokaciji Petrinja, dakle na izdvojenoj lokaciji, novoj bolnici, dežurstvo na odjelima urologije i otorinolaringologije, putni troškovi liječnika specijalista za odlazak u domove zdravlja i provođenje pretporođajnih vježbi. Županijskom zavodu za javno zdravstvo iz programa je dodijeljeno 910 tisuća kuna, bolnici u Popovači 240 tisuća, te lječilištu Topusko 58 tisuća. Novac su dobili domovi zdravlja i to Sisački 945 tisuća, Kutinski 700, te Dom zdravlja Petrinja 526 tisuća kuna. Ukupno 1,9 milijuna kuna dobio je Zavod za hitnu medicinu Sisačko-moslavačke županije. A odnosi se na dežurstvo na punktovima Dvor i Topusko, dakle tamo nemamo mrežu hitne medicine kroz Hrvatski zavod za zdravstveno osiguranje, nego evo moramo mi pokriti ta dežurstva i intervencijsko zbrinjavanje akutnog infarkta miokarda.
Mi smo dobili najviše od svih ovih ostalih kolega, a želim vam i reći zašto. Zato što Dvor i Topusko bi ostali bez hitne medicine. Da nije župana i njegove razumijevanja za taj dio naše populacije, naše županije, tamo više hitne ne bi bilo. Župan Žinić istaknuo i kako se uskoro može očekivati potpisivanje ugovora za izgradnju središnjeg paviljona Sisačke opće bolnice, a pokrenuta je i akcija za nabavu uređaja za magnetnu rezonancu. SDP-ov Rajko Ostojić aktivirao je mandat u Gradskoj skupštini i to 5 mjeseci prije lokalnih izbora. Zašto se Ostojić pri samom kraju mandata i zasjedanja Gradske skupštine odlučio aktivirati u gradskoj politici, možemo samo nagađati. Neki gradski zastupnici tako špekuliraju da ovim potezom utire put ponovne borbe za gradonačelničku poziciju. Gotovo 4 godine otkako je izgubio bitku za zagrebačkog gradonačelnika, Rajko Ostojić vraća se u zastupničke klupe. Koji su motivi iznenadne aktivacije zastupničkog mandata nismo uspjeli doznati jer se Ostojić nije javljao na telefonske pozive. Njegov povratak za sad ne žele komentirati niti u zagrebačkom SDP-u. Gradske zastupnike povratak Ostojića iznenadio je, no motivi za njih ostaju u sferi nagađanja. Da li je aktivacija gospodina Ostojića vezana za izbore, možemo samo nagađati, to bi morali njega pitati. Naravno da ovako pred kraj mandata to upućuje na takav zaključak, ali ja ne mogu to niti potvrditi, niti odreći. Aktiviranje mandata svega 4 mjeseca pred izbore samo vjerojatno govori u prilog činjenici da kolege iz gradskog SDP-a se pripremaju ozbiljno za predstojeće lokalne izbore i da vjerojatno gospodin Ostojić će imati jednu od važnih uloga u toj priči. Rajko Ostojić iznenada je ušao i u utrku za zagrebačkog gradonačelnika na izborima 2013. kad ga je u drugom krugu nadmoćno pobijedio aktualni gradonačelnik. No od tih izbora Ostojića u gradskoj politici gotovo pa nema. Ako želimo da građani počnu ponovno vjerovati političarima u gradu Zagrebu da se istinski borimo za njihove probleme, onda morate biti aktivni u gradskoj politici u vrijeme čitavog svog mandata koji traje 4 godine. SDP još uvijek ne otkriva svog kandidata za zagrebačkog gradonačelnika. Do sad se svašta špekuliralo od toga da će podržati nezavisnu Sandru Švaljek ili HNS-ovu kandidatkinju Anku Mrak-Taritaš. Jasno je samo da u ovom trenutku stranka koja je dugo godina bila najjača u Zagrebu osim predsjednika stranke Bernardića gotovo pa nema prepoznatljivo ime. Ja sam predviđen za zamjenika gospođe Švaljek, o tome ne znam ništa, niti mislim da bi SDP, mislim da je prevelika i prejaka stranka da bi podržala bilo kojeg kandidata u prvom krugu iz neke druge stranke, a o suradnji u drugom krugu se uvijek može razmatrati. Svako onaj ko smatra da je došlo vrijeme da se promijeni vlast u gradu Zagrebu, da se nakon niza godina lošeg vladanja iz politike grada Zagreba makne gospodin Milan Bandić, mislim da bi trebao ozbiljno razmisliti i razmisliti vrlo ozbiljno o podršci gospođe Anke Mrak-Taritaš. Prema posljednjim anketama u utrci za zagrebačkog gradonačelnika najbolje stoji Milan Bandić, slijede ga Mrak-Taritaš i Švaljek. No jako ime iz redova SDP-a lako bi moglo pomrsiti račune HNS-ovoj i nezavisnoj kandidatkinji, kao što je to Ostojić učinio Ferdeliju na lokalnim izborima prije 4 godine. Slijedi pregled kratkih vijesti. Zagrebačka županija financirat će u 2017. godini s 550 tisuća kuna usluge bolničkog liječenja u specijalnoj bolnici za medicinsku rehabilitaciju Naftalan za hrvatske branitelje, dobrovoljne vatrogasce te stanovnike s područja Zagrebačke županije oboljele od psorijaze. U ovoj će godini medicinska rehabilitacija u trajanju od 10 dana biti osigurana za 90 hrvatskih branitelja, 30 vatrogasaca te 30 pacijenata oboljelih od psorijaze. Pravo na besplatno liječenje u sve 3 kategorije mogu ostvariti osobe s prebivalištem na području Zagrebačke županije te odgovarajućom medicinskom dokumentacijom. Među raznim mjerama kojima grad Sisak pomaže razvoj poljoprivrede i ruralnog područja i novčana je potpora za 43 korisnika. Najveći iznos potpore je 10.000 kuna, a sveukupno je za tu namjenu iz gradskog proračuna lani izdvojeno 270.000 kuna. Potpore su dio programa mjera za razvoj ruralnog područja 2016. 2020. koji obuhvaća potpore u voćarstvu, povrtlarstvu,
biljnoj proizvodnji u zatvorenim prostorima, navodnjavanju u ekološkoj proizvodnji i sve to na malim površinama koja nije poduprta značajnim sredstvima s državne razine. Program obuhvaća i mjere novčane potpore za preradu, prodaju i promociju koju mogu koristiti svi na ruralnom području od OPG-ova, obrta, domaćih radinosti do seoskog turizma i udruga. Početkom proljeća grad Sisak objavit će javni poziv za potpore u 2017. na koji se mogu javiti svi zainteresirani, a u gradskom proračunu je za potpore osigurano 270 tisuća kuna. Nakon nekoliko godina borbe studenata da se na hrvatskim studijima oforme doktorski studiji, njihovi snovi o visokim titulama padaju u vodu. Hrvatski studiji umjesto fakulteta postaju sveučilišni odjel. I dok ogorčeni studenti najavljuju daljnje akcije, s druge strane s hrvatskih studija poručuju kako razloga za brigu nema, jer nova odluka u stvari ide u korist studentima. Nakon što su brojni studenti zbog promjene statusa Fakulteta hrvatskih studija u sveučilišni odjel održali prosvjed i poručili kako ne postoji opravdanje za takvu odluku, s hrvatskih studija naglašavaju kako ova odluka ide u korist studentima i to zbog poboljšanja studentskih programa. To je učinjeno u sklopu reakreditacije koju su hrvatski studiji imali 2014. godine. Jedna od preporuka, odnosno uvjeta koje smo trebali ispuniti, bilo je rješavanje pravnog statusa hrvatskih studija. Znači, status centra pravno nije bio održiv, no ono što nama predstoji, to je ispunjavanje uvjeta iz pisma očekivanja ministra Vedrana Mornara. U njemu je jasno rečeno koje uvjete mi moramo ispuniti da bismo zadržali, odnosno dobili dopusnice za rad. To znači da ćemo mi morati, jednostavno, ako ne želimo izgubiti dopusnice, da ćemo morati postojeće studijske programe sjesti i revidirati. Unatoč drugačijem statusu hrvatskih studija, za studente neće biti promjene. Zapravo nema nikakve, jer se za studente koji su upisani po određenim kriterijima, po određenim uvjetima, ništa ne može promijeniti. Što se samih diploma tiče, one se također ne mijenjaju. No unatoč uvjeravanju voditelja hrvatskih studija, studenti su ogorčeni i strahuju kako će ova odluka imati utjecaj na titulu koju će steći završetkom studija. To je vrlo loše za sve nas, što studente, što zaposlenike, zato što ćemo imati puno manje autonomije, mijenjat će se cijeli naš program. I vrlo vjerojatno će doći do ukidanja nekih sadašnjih programa. No Grčević poručuje kako promjena statusa fakulteta u odjel nije degradacija. Kada se pogleda taj pravni sustav, onda se vidi da je sveučilišni odjel viši status nego što je centar. Ja očekujem da će posljedice biti povoljne. Dugoročno za hrvatske studije naći ćemo neupitno mjesto na Zagrebačkom sveučilištu i doći će do smirivanja situacije. Senat sveučilišta u Zagrebu smatra da hrvatski studiji nemaju zakonsku osnovu kojom bi postali fakultet, te da je preimenovanje u odjel najbolji put kojim bi u budućnosti trebali doći do statusa fakulteta. No to studentima nije nikakva utjeha, te su najavili daljnje akcije. Iako je Bjelovarsko-bilogorska županija već odavno napravila sve što je potrebno za realizaciju projekta javno-privatnog partnerstva BBŽ škole, još se uvijek čeka odluka Vlade Republike Hrvatske. Projekt je to kojim bi se izgradilo i dogradilo 12 objekata u 11 škola na području županije, a napokon bi se realiziralo i uvođenje jednosmjenske nastave. Bjelovarsko-bilogorska županija pripremila je svu potrebnu dokumentaciju za projekt javno-privatnog partnerstva BBŽ škole na svom području. Potpisana je suglasnost o grupiranju predmeta, a napravljen je i komparator troškova čime su županija i Centar za investicije Republike Hrvatske odradili i posljednji korak prije potpisa konačnog ugovora za projekt JPP-a. No, taj se potpis i dalje čeka. Potpisan je ugovor sa pretprošlom već sada vladom. Ono što je najbitnije, Centar za investicije je napravio sve što je trebalo sukladno ugovoru sa nama i ministarstvom.
zeleno svjetlo smo dobili za javno privatno partnerstvo. I ono što očekujemo je zapravo odluka, jedna politička odluka vlade da li će se ući u taj program. Uz Bjelovarsko-Bilogorsku u redu za realizaciju projekta javno-privatnog partnerstva u Hrvatskoj još je 10 regionalnih i lokalnih samouprava, napomenuo je župan Bajs. Na razgovor sa premijerom ja svaki put istaknem upravo tu situaciju. Zadnji put je on naznačio da u sadašnjoj situaciji gdje nije Bjelovarska županija, ali ni druge županije same to ne mogu krenuti, ne mogu dobiti sredstva, da vjerujem da ne želi da vlada bude ona vlada u kojoj se u cijelo vremenu njihovog mandata neće napraviti nijedna nova škola. Na primjer, rekao da ćemo imati jedan poseban sastanak na tu temu, ili naš zahtjev je gotov, završen, a ono što očekujemo vlade ili pozitivno ili negativno mišljenje. Sada smo zapravo na stand by. Inače, projektom javno-privatnog partnerstva BBŽ škole želi se izgraditi i dograditi 12 objekata u 11 škola. Prema komparatoru troškova, u taj bi se projekt u narednih 25 godina uložilo 450 milijuna kuna, od kojih bi 210 milijuna uložila država. U društvenom domu u Brestu Pokupskom održana je javnozdravstvena akcija u organizaciji Petrinjske kuće zdravlje. Partneri akcije su grad Petrinja i neuropsihijatrijska bolnica dr. Ivan Barbot Popovača. Omogućiti ne samo Petrinjcima, već i mještanima svih naselja s područja grada Petrinje mjerenje krvnog tlaka, šećera, kolesterola i tjelesne mase ciljevi su višegodišnjeg programa Zdravlje u lokalnoj zajednici, dio koje je još jedna u nizu akcija Petrinjske kuće zdravlja i udruge Naš život. Cilj projekta je prevencija i edukacija građanstva, odnosno dostupnost zdravstvenih usluga i u cilju podizanja standarda zdravstvenih usluga. Program je započeo lanjskog prosinca, od tada samo u Petrinjskoj kući zdravlja akcijama se odazvalo 4000 građana te još 700 u ostalim petrinjskim naseljima. Dobro se držio, da, odlično. I da više ovakve akcije kao je, se rade kao ova, da više to posjećujem i da više do toga držim, bilo bi još bolje. Tako da ovo je akcija koja je za pozdraviti. Populacija nam je sve starija i upravo ovakvi preventivni programi su nešto što pomaže da se te bolesti svedu na što je moguće manju mjeru, da se u slučaju da već i postoje, da se otkriju što prije kako bi uspjeh izlječenja i za pacijente bili bolji, a za one koji evo još su u situaciji da evo preventivno na njih možemo djelovati da onda kroz takav način i njihovo zdravlje pomažemo. Akciji u Brestu Pokupskom pridružio se i petrinjski gradonačelnik. Petrinjska kuća zdravlja je u pokretu. Evo, i želimo da bude u pokretu i da dođe do svakoga doma, do svake zajednice kada su u pitanju mjesni odbori, kada su u pitanju mjesta koja su, možemo reći, i blizu grada Petrinje, ali i ona mjesta koja su dislocirana. Evo, u tom dijelu možemo biti zadovoljni. Smatram da ovaj projekat u kojem je grad Petrinja, Petrinjska kuća zdravlja, udruga Naš život, ministarstvo i bolnica Popovača daju ono što je najvažnije, a to je sigurnost građana i ono što mislimo da je bitno, a to je prevencija. Program Zdravlje u lokalnoj zajednici trogodišnji je projekt vrijedan 50.000 kuna u prvoj godini. Uz javnozdravstvene akcije predviđene su i edukativne radionice na području Petrinje, a program financira Ministarstvo zdravstva. Noći muzeja već 12. po redu i ove će se godine priključiti Bjelovarski gradski muzej. Priprema se tako bogat cjelovečernji program uz izložbu Bjelovarski glazbeni kolaž, posvećen osobama koje su značajno doprinijele bjelovarskoj glazbenoj kulturi. Posljednji petak u siječnju već je tradicionalno rezerviran za održavanje Noći muzeja. Ovogodišnja, već 12. po redu, održat će se na temu glazbe, a sve s ciljem prezentiranja i popularizacije glazbene baštine i njene muzealizacije. Bjelovarski gradski muzej primjerice posjetiteljima priprema izložbu Bjelovarski glazbeni kolaž sastavljenu od nekoliko elemenata. Jedan je etno, izložene će biti dude i gajde jednog zadnjeg graditelja duda, Marko Križovan. To ćemo izložiti neke koje su u vlasništvu muzeja i nešto ćemo posuditi od gospodina Stjepana Večkovića iz Lada. A on će napraviti prezentaciju tradicijskih instrumenata i pošto vodi Hrvatski gajdaški orkestar, onda će i nastup imati da pokažu kako je to zvučalo nekad. Cilj je gradskog muzeja prisjetiti se važnih osoba koje su značajno doprinijele bjelovarskoj glazbenoj kulturi.
Naime, ujedinjeni u izložbi Bjelovarski glazbeni kolaž govorit će o raznolikosti glazbene tradicije u Bjelovaru, te snazi i sposobnosti pojedinca da prekorači lokalne okvire iz kojih potječe i tako da svoj obol ne samo zavičaju, već i nacionalnoj kulturi. Onda će biti jedna zanimljiva izložba Dočkala, Kamila Dočkala, violine. I tu će se moći vidjeti violina sa odgovarajućim kutijama Ivana Zajca. Zatim će biti jedna soba Mr. Morganu posvećena, znači Ivoru Obiću, jedna Bošku Petroviću i jedna soba našem najvećem pjesniku zapravo i zabavnih nota, Željku Sabolu. I još će ženska klapa daruvarska će imati večernji program. Uz takozvani bjelovarski glazbeni kolaž, posjetitelji Gradskog muzeja moći će uz vodstvo kustosa razgledati i stalne postave, poput etnografskog i kulturno-povijesnog. Bilo je ovo sve u današnjim vijestima. Ostanite s nama jer slijedi još vremenska prognoza. Želim vam ugodan ostatak večeri.